Pirida i kluba ronijaca Adriatic Nemo i zajedno sa ribarima i sa prijateljima iz civilne zaštite smo zaronili negdje 300 metara u Saudijskoj vali i imali smo jedno iskustvo, ja bih rekao, edukacijsko-ekološkog projekta. I otprilike smo negdje oko gotovo blizu 50 do 60 kg smeća smo izvukli, među njima akumulator, i uvijek je bilo jedno pitanje, nevjerojatno kako neko te stvari može bacati u more, ali poruka samo jedna. Poruka je da ovo što smo naslijedili zapravo, ja bih rekao da moramo imati odgovornost prema tome, jer budućnost ovisi o tome što radimo danas. Jadran je dragocjen, simbolika Savudrije i vale je golema, naša odgovornost je još veća za generacije koje dolaze. Nakon toga smo otišli na nekoliko mjesta, ja sam bio jako sretan u Pazinu, moj prijatelj je postao župnik, vidi smo na jutarnjoj misiji, otišli smo isto tako na druženje s ljudima u nekoliko drugih mjesta, danas smo ovdje. Jako mi je srce ispunjeno, gdje god dođem vidim ljude koji svjedoče tu Hrvatskoj, koju ja govorim, koju sanjam, a to je Hrvatska radišna, poštena, čestita. Niz mojih prijatelja iz Istre, nemojmo zaboraviti podatak da ranih 90. godina Istra imala jednu od najsnažnijih mobilizacija tijekom Domovinskog rata, gotovo 90% ljudi se uključilo u obranu Hrvatske, mobilizirani su. Ja ću imati sutra i odlazak u Pulu, imat ću razgovor sa nize ljudi, bude li vremena posjetit ću i neke institucije poput bolnica, sveučilišta kojeg smo osnivali tijekom ovog ministarskog mandata i nakon toga se vraćam u Zagreb i moj život nastavlja u drugom smjeru.